vaš pogled na ovu epizodu u emisiji na HRT-u, biranje ljudi Marije Juri Zagorke, gdje to vodi, što to znači? Meni je žao što Marija Juriš Zagorka nije živa, znala bi sigurno kako se nositi i obračunati s takvim pristupom ženama, općenito ženama, posebno ako govorimo o Mariji Juriš Zagorki koja je ono, žena ispred svog vremena, feministica koja je upravo probijala i staklene stropove i nekakve društvene barijere koje su je stajale na stajale na putu u jednom dobrom dijelu stanovništva koje čine žene. Mislim da je svođenje bilo koje žene na objekt i na njezino tijelo nešto što, kako bih to rekla, nešto što je odraz patrijarhalnog društva i onoga protiv čega se trebamo boriti, za dignitet svake osobe, da se ne promatra na taj fizički način. Meni je to pomalo čudna situacija, moram priznati, u najmanju ruku. Vjera to vrijedi i za muške spomenike koje isto tako vole pikati po određenim dijelovima tijela, ako su istaknute. Za koje? Mislite na palčeve? Samo palca Grgora Ninskoga. Pa mislim da par... Recimo u Parizu spomenik francuskom novinaru koji je ustrijelio Bonaparte, kojega svi pikaju po meni noži. Dakle, nije uvijek muško-ženska orijentacija, nego ima i drugih slučaja. Znači, vi biste podržali inicijativu da recimo netko sad kao turističku atrakciju uvede pipkanje, recimo, kipa Franje Tuđmana po mežonožju.